Ove noći kršćani htiju od starina ovaj posebno način za sve one koji su prihvatili Krista. Nedostaje riječi da opišemo sve što ćemo značajno noćas slaviti. Najbitnije sigurna je činjenica da nas Bog iz smrti izvodi u život. Po tome ćemo slušati, pjevati i moliti, sve doživljavati uz pomoć obreda, simbola i radnji. Pustimo večeras da što više progovore obredni znakovi i simboli. Postepeno ćemo vas podsjećati na pojedine važne događaje. Najvažnije je da aktivno sudjelujemo, glasno odgovaramo ono što znamo, kako vidimo da drugi čine. Svi ćemo sada uz razumijevanje tih koji ne mogu izaći iz crkve ispred, gdje gori ogan koji će svećenu blagosloviti. Na tom ogledu zapalit će se nova osvjesna svijeća, simbol Krista koji je svjetlo svijeta. Svećenik će uložiti osvjesnu svijeću, u noći smo koja simbolizira zamračenje, zlo i grijeh. Možda smo koji put osjetili nadnoć tame i pobojali se za uspjeh dobra, ali Božja riječ nam kaže: svjetlo svijeti u tama ga ne okuze. To je Krist, zato idemo za njim. Svećenik će zapjevati u ulazu u crkvu. Svjetlo Kristovo, a mi ćemo govoriti Bogu hvala. Na kraju misle ćemo dobiti po jednu svijeću po obitelji. Napominjem, prošle godine nestalo svijeća, jedan je uzeo po 2, 3, 4 i tako dalje. No jedna velika kutija, opet je to ograničen broj, tako da je jedna po obitelji. Dovoljno nam je jedna po obitelji. I to je to. Tako da liturgija može početi. Ovaj mikrofon je za ove uzorki, a vi ćete ne čuti tako. Drago braćo i sestre, u ovoj presvetoj noći Gospodin nas, Isus Krist, naše prešao iz smrti u život. Crkva poziva svu širom svijeta da se skupe u tijenje za Božju. Ako slušamo riječ Božju, svetkujemo njegovo vazrano tajstvo i spoznajemo vazan Gospodina našeg Isusa Krista, imamo nadu da ćemo biti dionici njegovoga uskrsnuća i pobjede nad smrću. Ovo se blagoslov povinja. Bože
Bože, ti si po svome sinu dao vjernima da svoje slave posveti Bogu. I daj da nas ovi blagdani blagdani tako račare nebeskom željom da uzmoknemo čista srca stići na blagdan vječne slave po Kristu Gospodinu našem. Amen. Ajde se puno buduje. Stavljamo okovicu i vodoravnu crtu toči. Govori tekst Krist jučer i danas. Vodoravna početak, početak, alfa i omega. Njegova su vremena 2000, ta koja je godina 25. godina. Njegova su vremena i vjekovi, njemu slava i vlast u vijeke vjekova. Amen. Koji ima Krist Gospodin. Amen. Svjetlo slavnoga uskrsloga Krista raspršilo mine i pameti se.
Treći znak, svjetlo Hristovo, sva svjetla slava. Svjetlo Hristovo, a vi sjedate gdje god ima mjesta. Stojite, zaboravite. Svi stojite. Sad ću ja pokazati uskrsnu svijeću i pjevati uskrsni hvalospjev, zato stojimo. Svećenik sada odaje počast, kadi uskrsnu svijeću, a potom slijede svečane pohvale uskrsnoj svijeći, odnosno Hristu. Hrist je ova svijeća. Skoro se moju knjigu. Nego imamo oni tamo knjigu. To dobro izgubili knjigu. Znate što su žalili? Nisu zanađeni za vas su pali. Neko usklikne sad nebesko mnoštvo anđela, neko uskliknu službenici Božji, i za toliko kralja pobjedu, neka tegne truda spasenja. Nek se raduje i zemlja toliki obasjana bljeskom i rasvjetljena svjetlom vječnoga kraja. Neka osjeti da je nestalo po čitavome svijetu mraka. Nek se veseli majka crkva, urešena bljeskom veličanstvenog svijeta.
naroda, nekova odjekne do rana. I vas molim zato, predraga braćo, okupljene oko tako divnoga svjetla, sa mnom zajedno da zazovete milosrđe svemogućega Boga. Da on koji se udostojao i bez mojih zasluga ubrojiti me među svoje levite, ulije mi jasnoću svoje svjetlosti i pomogne da otpjevam hvalospjev ovoj svijeći. Gospodi s vama. Moje srca i Sinu njegovu jednorođenom Gospodinu našemu Isusu Hristu, svim zanosom srca i duše i službom svoga svega glasa slavu pjevati. To je za nas vječnome Otca da mu dug isplatio i zadužnicu stare krivice izbrisao svetost krvi. Ovo su najnevažniji blagdani u kojima se onaj pravi jaganac ubijao, čijom se krvi posvećuju pragovi vjernika. Ovo je noć u kojoj si najprije učinio da naši oci, sinovi Izraelovi, izvedeni iz Egipta, more crveno, neovlaženi prođu stopama. Ovo je dakle noć koja je svjetlošću stupa raspršivati negrijeha. Ovo je noć koja danas po svem svijetu one što u Hrista vjeruju od vina grijeha i od opačina svijeta potima vraća milosti i pridružuje svetosti. Ovo je noć u kojoj je Hrist raskinuo okove smrti i kao pobjednik od mrtvih ustao. Jer ništa nam ne bi koristilo što smo se rodili, da nismo imali sreću zadobiti otkupljenje. O divljeni dobrote tvojega milosrđa,
si, darova otkupi sina si predao. O zaista potrebna Adamova grijeha, što Hristovom smrti bit uništen. O sretnali krivice, koja je zavrijedila takvoga i tolikog otkupitelja imati. O, zaista blažene noći, koja je jedina bila dostojna znati vrijeme i čas, u koji je Kristus krsnuo od mrtvih, obojeno, u kojoj je pisano, i noć će biti rasvjetljena kao dan, i noć nije u radostima tvojim rasvjeta. Sve to dakle ove noći goni zločine, krivice i nevinost vraća palima, a radost tužnima. Goni mržnje, uspostavlja slogu i sagiba vlasti. U milosnoj dakle ovoj noći primi sveti Oče večernju žrtvu ovoga stupa, koja ti u ovom svečanom povišenju svijeće po rukama službenika od černjega roda prinosi crkva presveta. No mi ne znamo pohvalu ovoga stupa, što ga na čast Božju užiže žarki ogan, koji premda je razjeljen na dijelove, ipak se ne poznaje gubitka svjetlosti što je pozajmio, jer se hrani rastopljeni Gospod, što ga je zatvarove dragocjene svijeće matičeva izvela. Noću kojoj se nebesko sa zemaljski božanskost ljudskih vezuje. Molimo te dakle, Gospodine, da ova svijeća posvećena na čast Tvoga imena neoslavljena ostane, da razgoni tamu ove noći i primjena na ugodan miris svjetlilima nebeskim, neka se pridruži plamen njezi, jutarnja zatekla danica, ona velikanica koja ne zna zalaza. Sin Tvoj koji se povrati od mrtvih i vedro za sinu ljudskome rodu, te živi i kraljuje u vijeke vjekova. Sada slijedi služba riječi. Večeras liturgija predviđa puno više čitanja nego inače u običnim danima,
mi uzimamo samo na najvažnije, a inače tako svake godine. Slušajmo pozorno, nakon svakog čitanja pjeva se i recitira pripjevni psalam, a potom svećenik predvodi molitvu. Onda opet sjedam i opet ustanemo. Dakle, između čitanja imamo molitvu, svećenika da ustanemo. I opet poslije, znači, sjedemo kad je čitanje. Čitanje knjige Postavka. U početku stvori Bog nebesa i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna, tama se prostirala nad bezdanom i duh Božji lepio je nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost. I bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra i rastavi Bog svjetlost od tame. Svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro dan prvi. I reče Bog, neka bude svod posred voda, da dijele vode od voda. I bi tako. Bog načini svod i vode pod svodom odijeli od voda nad svodom, a svod prozva Bog nebo. Tako bude večer, pa jutro, dan drugi. I reče Bog, vode pod nebom neka se skupe na jedno mjesto i neka se pokaže kopno. I bi tako. Kopno prozva Bog zemlja, a skupljene vode more. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka proklija zemlja zelenilom, travom sjemenitom, stablima plodonosnim, koja prema svojoj vrsti donose plod, što u sebi nosi sjeme. I bi tako. I nikne iz zemlje zelenilo i trava što se sjemeni, svaka prema svojoj vrsti. I stabla koja rode plodovima, što u sebi nose svoje sjeme, svako prema svojoj vrsti. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan treći. I reče Bog, neka budu svjetila na svodu nebeskom, da luče danom noći, da budu znaci blagdanima, danima i godinama, neka svijetle na svodu nebeskom i rasvjetljuju zemlju. I bi tako. I načini Bog dva velika svjetila. Veće da vlada danom, manje da vlada noću i zvijezde. I Bog ih postavi na svod nebeski, da rasvjetljuju zemlju, da vladaju danom i noću. I da rastavljaju svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan četvrti. I reče Bog, nek vodom provri vrela živih stvorova i ptice neka nad zemljom polete s vodom nebeskim. I bi tako. Stvori Bog morske grdosije i svakovrsne žive stvorove što mile vrve vodom i ptice krilate svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi govoreći, plodite se i množite i napunite vode morske. I ptice neka se namnože na zemlji. Tako bude večer, pa jutro, dan peti. I reče Bog, neka zemlja izvede živa bića, svako prema svojoj vrsti, stoku, mazove i zvjerat svake vrste. I bi tako. I stvori Bog svakovrsnu zvjerat, stoku i mazove svake vrste. I vidje Bog da je dobro.
I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci svoj zemlji i svim gmazovima što bližu po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori. I blagoslovi ih Bog i reče im, plodite se i množite i napučite zemlju i sebi je podložite. Vladajte ribama morskim i pticama nebeskim i svim živim stvorenjima što bližu po zemlji. I dodao, evo dajem vam sve bilje što se sjemeni po svoj zemlji i sva stabla plodonosna što u sebi nose svoje sjeme, neka vam bude za hranu. A zvijerima zemaljskim i pticama nebeskim i gmazovima što bližu po zemlji u kojima je dah života, neka je za hranu sve zeleno bilje. I bit tako. I vidje Bog sve što je učinio. I bijaše veoma dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan 6. Tako bude dovršeno neba i zemlja sa svom svojom vojskom. 7. dana, pošto Bog dovrši svoje djelo koje učini, 7. dana počinu od svega djela koje učini. Riječ Gospodnja. Čitanje knjige proroka Izaije. O svi vi koji ste žedni, dođite na vodu. Ako i nemate novaca, dođite. Bez novaca i bez naplate kupite i uživajte vino i mlijeko.
Zašto da trošite novac na ono što kruh nije i nadnicu svoju na ono što ne siti? Mene poslušajte i dobro ćete jesti i sočna ćete uživati jela. Priklonite uho i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti dali su obećanih. Evo, učinite s jednokom kupcima, knezom i zapovjednikom narodima. Evo, poznaćeš narod koji ne poznaješ i narod koji te ne zna dogrlit će tebe radi Gospodina, Boga tvojega i sveca Izraelova, jer te On proslavio. Tražite Gospodina dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodinu koji će mu se smilovati, Bogu vašem, jer je velikodušan u praštanju. Jer moje misli nisu vaše misli i puti moji nisu vaši puti, riječ je Gospodnja. Visoko je iznad zemlje nebo, tako su visoko puti moji iznad vaših putova i misli moje iznad vaših misli. Jest kao što dažd i snijeg s neba silaze i ne vraćaju se onamo dok se zemlja ne natopi, okruži i zazeleni, da bi dala sjede sijaču i kruha za jelo, tako i riječ koja iz mojih usta izlazi ne vraća se k meni bez ploda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono zbog čega je poslao. Riječ Gospodina. Sad, kad ste uzeli krivo čitanje, moram čitati sad. Zapojaću Gospodinu, Nije taj psalam, s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Ajmo ponovimo, s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. evo Bog je spasenje moje, uzdam se, ne bojim se više, jer je Gospodin snaga moja i pjesma, to je moje spasenje. I s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. S radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Hvalite Gospodina, prizivajte ime njegovo, objavite narodima djela njegova, razglašujte uzvišeno ime njegovo. S radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Pjevajte Gospodinu jer stvori živote, neka je to znano po svojoj zemlji. Kličite, radujte se, stanovnici Siona, jer velik je među vama svetac Izraelov. S radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Pomolimo se, svemogući i vječni Bože, jedina nado svijeta, ti si glasom svojih proroka objasnio tajne sadašnjih vremena, nadahni želje svoga naroda, jer bez Boga nadahnuća nitko od vjernih ne može napredovati u kreposti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Čitanje knjige proroka Ezekijela. Dođe mi riječ Gospodina, sine čovječi, kada dom Izraelov još življaše u svojoj zemlji i osvrnuje svojim nedjelima i svojim putovima. I zato na njih izli gnjev svoj zbog umira kojima je oskvrniše. Rasija ih među narode i razvršiše se po zemljama. Sudio sam im prema putovima i nedjelima njihovim. Ali među svim narodima u koje dospješe, oskvrnjivahu moje sveto ime, jer o njima se govorilo. To je Gospodnji narod, a mora da izići iz zemlje Gospodnje.
I meni se sažali moje sveto ime, što ga dom Izraelovo beščasti, a narodima među koje dođe. Reci zato domu Izraelovu, ovako govori Gospodin Bog. Što činim, ne činim radi vas, dome Izraelov, nego radi svetoga imena svojega, koje vi oskvrnuste među narodima u koje dođoste. Ja ću posvetiti ime svoje veliko, oskvrnuto među narodima, vi ga oskvrnuste posred njih. I znaće narodi da sam ja Gospodin, riječ je Gospodina nad vojskama, kad na vama njima na očigled pokažem svetost svoju. Tada ću vas sabrati iz svih naroda, iskupiti iz svih zemalja i dovesti vas u vašu zemlju. Poškropit ću vas vodom čistom da se očistite, očistit ću vas od svih vaših nečistoća i od svih umira vaših. Daću vam novo srce, novi duh udahnut ću u vas. Izvadit ću iz tijela vašega srca kameno i daću vam srce od mesa. Duh svoj udahnut ću u vas, da hodite po mojim zakonima i da čuvate i vršite moje naredbe. I nastanit ćete se u zemlju koju dadoh vašim ocima i bit ćete moj narod, a ja ću biti vaš. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
obudi svojoj crkvi duh osinstva, da obnovljeni dušom i tijelom tebi služimo čista srca, o Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralje jedinstvo Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, koji smo bili kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni. Krštenjem smo, dakle, zajedno s njime ukopani u smrt, da kao što Krist slavom moćevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. Ako smo doista s njime srasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo srasti i po sličnosti njegovu skrsnuću. Ovo znamo. Naš je stari čovjek zajedno s njim raspet, da onemoća ovo grešno tijelo, te više ne robujemo grijehu. Da tko umire, opravdan je od grijeha. Ako umrijesmo s Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti zajedno s njime. Znamo doista, Krist, pošto bi uskrišen od mrtvih, više ne umire. Smrt više njime ne gospoduje. Što umrije, umrije grijehu jednom zauvijek. A što živi, živi Bogu. Tako i vi. Smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. Riječ Gospodina. Bogu hvala. Aleluja. Pripraviše kamen nađoše otocrljan od groba, uđoše, ali ne nađoše tijela Gospodina Isusa,
I dok su stajale zbunjene na tim, gle, dva čovjeka u blistavoj odjeći stadoše do njih, zastrašene obore lica, zemlji, a oni će im, što tražite živoga među mrtvima, nije ovdje nego uskrsnu. Sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji. Treba da sin čovječji bude predan u ruke grešnika i raspet i treći dan da ustane. I sjetiše se one riječi njegovih, vratiše se s groba, te javiše sve to 11 i svima ostalima. A bijahu to Marija Magdalena, Ivana i Marija Jakovljeva i ostale zajedno svima govoraku to apostolima, ali njima se te riječi učiniše kao kladnja, te im ne vjerovahu. A Petar usta i poteča na grob, sagnuši se, oplazi samo povoje i vrati se kući čekajući, čudeći se tome što se to zbilo. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, jedan put u godini je ovako misno slavlje koje se zove Vazdano vrijeme. Traje malo duže, mi smo malo skratili, 9 čitanja, mislim, koliko smo čitali, 4, 5, dakle 4 smo čitali, ali u svakom slučaju tu su Stari zavjet i Novi zavjet koji nam govore o Kristu koji je došao Bog, spasitelj, otkupitelj, nas, ljude, spašava. To govori Stari zavjet, a Novi zavjet, evo, Isus je to govorio svojim učenicima da će on uskrsnuti treći dan, oni to ništa nisu vjerovali, čudili se i tek iskustvo praznog groba da su počeli shvaćati što im Isus govorio. Ima mala zgoda. Zašto se Isus prvo ukazao ženama? Jer on je tu brzo razglasio, da to svi čuju, da se ukazao muškima. Bilo bi kao ona dva učenika koji su putovali u Emaus, pa ste čudom čuli tek kada se Isus ukazao onaj koji je razlovio krug i dao im, tek su tada shvatili da je to Krist uskrsli njihov učitelj. Evo tako nas to uči crkva, riječ Božja, Sveto pismo koje je Bogu duho, koje nam daje snagu da budemo bolji. Pričam jednu zgodu koja se dogodila u Drugom svjetskom ratu, kada su dvije države, Japan i Amerika, zaratile i sad su ovi Japanci zarobili puno Amerikanaca, kao da je jako puno stradalo na tome bojištu, zove se film koji sam gledao 68. godine, Most na rijeci Kvaj. U početku su se ti Amerikani, zarobljenici, nisu ih ovi ni hranili dobro, ni davali odjeću, sve to bilo nešto nekako i još su izvodili takve probleme da su ih zavadili. Oni su se međusobno klali, ubijali, ovi se smijali koruljaci, Japanci i kako smijaju govorili. Dok neki među njima nije progovorio zašto bi mi pred tim strancima bili tako sebi zločesti. Sveto pismo, naše Sveto pismo, Bibliju, i onda su jedan po jedan svi su čitali, slušali riječ Božju. Nije bilo ovo kad su ovi naši Europljani došli tamo među Indijance, kaže, ovo ti Bog govori, riječ Božja, kao svoja im danas stavljaju na oko, a drugo, ništa uzem baciti ljudi. Dakle, ne možete biserije bacati svima. Mene je bilo danas lijepo vidjeti 5 sati, čekaju ljudi tu pred crkvom, po našim gradovima u Hrvatskoj, bilo je toliko i pričali smo u Šibeniku, u Svetu Hrana i tako dalje, u redu, u sat, dva vremena, dođu
na ispovjed. A kad bi to bilo na vrijeme, imamo dovoljno ovdje nas dva redovna svećenika i imamo našeg prijatelja Juru koji je vjerovljen, ali pomaže i ispovjeda, vi se rado koji ne ispovjedate. Dakle, drago je da ljudi se tako pomirjuju i slave Gospodina u svetoj ispovjedi. Bilo je to divno kako su to i djeca i starije koji su bili lijepo se ispovjedili. Malo su u početku sumnjivi bili, pa kažu, samo vi. Nema drugoga sad, ni ja ili niko ništa. Dakle, ovi Amerikani su, slušajući Bibliju, čitajući, oni su doživjeli obraćenje. Više im ništa nije bilo teško. Nisu se mrzili, nisu optuživali ni druge, nego su jesmo dočekivali, radovali se i to je bio blagoslov i onaj ovim Japancima postavili što to njih čini da mi njih učemo i taremo da oni rade, a oni to s pjesmom rade i uvršavaju svoje rade. Braćo i sestre, Hristo uskrsnu i neka ovu uskrsnu slavu nam bude poticaj prazan grob. Dakle, što tražite živoga među mrtvima, Hriste uskrsnu? Čestitat ćete danas i ovim danima jednim drugima i vaši svećenici, pa i vam i ja čestitamo sveta Nebus, gdje vas također najviše i hvala vam. A sad imamo ovaj moj komentator, rekli da se izgubi po ovom. Istina? Ajmo. Sad slijedi krsna služba. Obično su se u prva kršćanska vremena u ovoj noći krštavali oni koji su se na to pripremali kroz dulje vrijeme. Svi ćemo obnoviti sva krsna obećanja, a zatim će biti blagoslov vode koji je simbol preporođenja, jer Krist nas je opravo preporodio na krštenje. Možemo ustati? I ovo zakon ću gledam bazen vode, ono nema. Onda smo blagoslovili jedan. Ovdje imamo vodu koju vi kasnije možete uzeti tamo. Dolje je blagoslovljena voda, možete i ovdje posljediti. Draga braćo i sestre, smijeno molimo Gospodina Boga našega da blagoslovi ovaj spor vode i sol je tu također, da se njome poškrupimo u spomen našega krštenja, a Bog neka nas obnovi, da ostanemo vjerni duhu što ga primismo. Molim tišinu. Gospodine Bože, ti svome narodu što ti u ovoj svećoj noći, kad se spominjemo divnog dijela našega spasenja i još divnijeg dijela našeg otkupljenja, udostoj se blagosloviti ovu vodu. Volio si je da oranice dobiju plodnost, a našim tjelesima osvježenje i čistoću. I vodu učiniš službenicom milosrđa Tvoga, kojoj si svoj narod od ropstva oslobodio i željbu u budnosti i utažio. I ove su proroci prepoznavali novi savez što si ga sa ljudima htio sklopiti, napokon vodom koji je Isusu Jordanu posvetio, našu si griješnu narod obnovio u kupeli novoga rođenja. Bila nam dakle ova voda spomen našega krštenja i daj da nam svoju radost udjeliš braćom što se ove noći krste, a mi nemamo ovdje krštenja, pa zato ćemo moliti ispod vjere i odreknuće od Sodome. Dakle, braćo, odričete li se Sodome i svih djela njegovih i svega sjaja njegovih? Vjerujete li u Boga Otca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegovog jedinorođenog Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokopan, koji je mrtvi uskrsno i sjedi s desna Otcu?
svetu crkvu, katoličko općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. A se mogući Bog, Otac Gospodina našeg Isusa Krista, koji nas je preporodio vodom i duhom svetim i koji nam je dao oproštenje grijeha, neka nas čuva svojom milošću u istom Kristu Gospodinu našemu za život vječni. Amen. Zanosno
Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku uze kruh, te bi zahvali, razlovi, dali učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večera će uze kaleš, ponovno ti zahvali i učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovaj kaleš moje krv, novoga vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navješamo, Tvoju usesnuće slavimo, Tvoju slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i usesnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kroz života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas pričasnike tijela i krvi Hristove Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Tomislavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara, misa je za pokojnog Ivana Matas, i svi koji usluše Tvom smilovanju privedi svijetu svoga lica. Molimo da smiluj se svima nama, da zavjerimo biti sudenici vječnog života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti božanskim naukom poučenim suđujemo se moliti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, da milostimo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagde i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima: mirom ostavljam, mirom svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego u vjeru svoje crkve, daj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I Duhom Tvojim. Daj mir, pružite jedni drugima i čestitajte sretna Uskrsnu. Amen.
pozvani na gospu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš ovom moju, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Udjeli danas, molimo Gospodine, duha svoje ljubavi i okrijepio si nas raznim otaljstvima, daj da Tvojom milošću živimo u bratskoj slozi po Kristu Gospodinu našemu. Da možete svijetlo ko čita je on. Dočekali smo novi dan, Uskrs. Hvala na prisustvu, sudjelovanju. U ime svih župnih suradnika želimo vam čestit i sretan Uskrs. Neka čestitke prostruje vašim mjestom i našim mjestom. Neka Božji blagoslov siđe na nas također i preko blagoslova novog uskrsnog dijela. Poslije završne pjesme kao znak i pohvale i zahvale Bogu za sve što nam je učinio, a nama je predstavljeno u tim znakovima, moleći da nam Bog udjeli preko tih blagoslova određena dobročinstva. Noćas i ovih dana, kada svećenik na kraju mise govori i zapjeva idite u miru, aleluja, aleluja. Mi odgovaramo Bogu hvala, aleluja, aleluja. Svijeće su na kraju crkvene zvučnicima, pa ponese jednu za svaku obitelj. Ne morate svako 3, jer neće biti za sve. Budući da je vas sigurno 150 što ovdje, a da nema 200 svijeća. Hvala. Evo dobro. Hvala vam lijepo, moram pohvaliti naše dragu mamu i dragu majmu koje su rekle kapila, kapirani, one se javile svirati na i koji stari pjevači, mislim da stavljenici, dobri sam kakav danas. Još moram nastupiti u, ja pokušao javiti župniku u Firovcu, ali još moram zboriti, mislim se dopisi, pa moram reći koje su pjesme što bi poslije rekli da znam to prijaviti. Dobro, dvije, da, to znam. Vi, broćevi i sestre, nemojte ne vjerovati, nego vjerovati. Sad koji ja izričem blagoslov, on se tiče svake hrane koju ste donijeli. I ne morate vi to razotkrivati da se to vidi. To vi znate što ste donijeli, to će biti blagoslovljeno. Ono, mnogi, oni to naredaju, pa ako ne to nekad vode. Ima vode, pa blagoslovljeno, ako ne vidite ovaj blagoslov vrijedi. Molitva blagoslovna vrijedi. Ste čuli? Kaže, nisi nam blagoslovio. Kako će ja blagosloviti svakog blagosloviti? Vi možete sami blagoslovati sve te vode i blagosloviti. Evo sada vi blagosloviti, bit će dobro. Neko da bi to rekao, to zub za neki izvode krivirenje. Ne slušaju ništa. Zadovoljni su imali običaj svu hranu donesu i 100 košara stane i gore oko oltara. Ja gledam, svaki svoju klupu, znači ko će to raspoređivati? Neće ništa odijete dobro. Ne možeš u oltaraša maketi jer 5 puste košare i tako da je to. Neki su to kad je bilo malo pa da se vidi, ali vi ste lijepo donijeli, hvala lijepo svima, ste čuli. Sad je blagoslovna molitva i čuli ste kad ćete odgovoriti Bogu, hvala, ali možete se. Pomolimo se. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslov janjeta, mesa i drugih nemoćnih i mesnih prerađevina. Bože, ti si izbavljajući narod svoj iz Egipta zapovjedio da svome sluzi Mojsiju da se zakolje janje kao prikaz Gospodina našeg Isusa Krista i naredio si da se krvlju toga janjeta pomažu ova kućna dovratnika i nadvratnik, te se dostojno blagosloviti i posvetiti ovaj spor mesa, što su ga donijeli ovi naši dragi vjernici, blagoslovi ga na hvalu popuske smuću Tvoga Gospodina, Sina našega Isusa Krista, koji s Tobom živi kraj, jer Bog postoje vijeke vjekova. Amen. Blagoslov jaja. Neka pomogne, molimo te, Gospodine, milost Boga, blagoslova stvoru jaja, da vjernima Tvojima koji ih uzimaju i
zatraže da budu blagovali, budu tu hranu radosti sluča Gospodina našeg Isusa Krista, koji s tobom živi i krade u vijeke vjekova. Blagoslov novih plodova, to su kapula, raspilica, svašta nešto zelenava. Blagoslovi Gospodine ove nove plodove i podaj da postanu tjelesno i duševno zdravlje ljudima koji se budu njime hranili u tvoje sveto ime po Kristu Gospodinu našemu. Blagoslov sve hrane, vi znate koji imate i blagoslivamo svu hranu. Blagoslovi Gospodine ovaj plod hrane koju imate, vi imenujte, da bude spasosan lijek ljudskom rodu i podaj da to zazivanju Tvoga svetoga imena dobiju zdravlje za tijelo, a zaštitu za dušu, kogod bude blagovao po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja.
Jedna svića na jednu obitelj.